svijetu i navještajte evanđelje. Isusov je nalog upućen svakome od nas. Pobijediti strahove pred aktualnim izazovima te staviti Boga u središte života, želja je i udruge U duhu s Kristom. Udruga U duhu s Kristom laička je katolička udruga iz Samobora osnovana prošle godine u jesen. Cilj joj je promicanje, razvoj i unapređenje duhovne kulture na svjetovan način, što je zacrtano i novom evangelizacijom na koju smo pozvani. I ova udruga i svaka udruga je pomoć, jer ljudi možda premalo znaju što je uopće evangelizacija, a s druge strane i malo o duhovnim stvarima. Udruga je praktički u svom radu usmjerena na medije, isto tako usmjerena na promicanje duhovnih zvanja. Bavimo se to produkcijom tih radijskih emisija za 20 laičkih radiopostaja po cijeloj Hrvatskoj, negdje od Blata na Korčuli pa sve do Županje. Sve je počelo s istoimenom pilot emisijom u 6. mjesecu prošle godine na radiju Sveta Nedelja. Odjek je bio pozitivan, pa su odlučili početi s emitiranjem u tjednom ritmu. Najčešće u tim lokalnim medijima zastupljeno možda samo neke emisije poput u kojima se govori nedeljno evanđelje, kratka propovjed, a eto mi se nastojimo baviti tim svakodnevnim svjetovnim temama, recimo poput crkvenog bontona, zatim nogometa, Facebooka u današnjem životu vjernika i na taj način promovirati dakle duhovnost. Dakle, progovaramo o sreći, o ljubavi, o zabludama, o strepnjama, o svim zapravo velikim i malim stvarima koje okružuju jednog čovjeka u svakodnevnici. Udruga izdaje i časopis koji izlazi prigodno za velike crkvene blagdane u 2500 primjeraka. Dijeli se besplatno po župama Samoborsko-okičkog i Svetonedeljskog dekanata. Nije isključivo samo tematske, već nekako da našim domaćim ljudima približimo i događanja u nekim drugim župama i vjerujem da je to dosta i zanimljivo ljudima ovdje jer je nekako lokalnog karaktera. Kazališni program zaživio je potkraj prošle godine s komičnim igrokazom Postolar Martin. U vrijeme Adventa i Božića 6 glumaca volontera okupljenih u kazališnu družinu Luč odigralo je 8 predstava. Scenarij je djelo bogoslova Ivana Lastovčića. No najzahtjevniji projekt udruge je Festival duhovne glazbe, koji će se održati 22. rujna. Veliki i prvi koncert duhovne glazbe koji će biti humanitarni. Obzirom da smo mi svjetovna udruga i radimo nekako van crkvenih prostora, tako da smo odlučili koncert napraviti u športskoj dvorani ovdje u Samoboru. Zamišljen je kao prigoda za promidžbu popularnih pjesama u tradicionalnim i novim obradama. Za početak u revijalno-koncertnom tonu.